Marko, dobrodošao. Pripreme u Rovinju se polako zahuktavaju. Nastavak prvenstva je sve bliže. Reci nam ukratko kako teku pripreme za sad, kakva atmosfera vlada u momčadi? Pa evo, pripreme teku kao i uvijek, jako su teške. Mnoge su teške, ovaj period je stvarno iza nas. Jedan koji treniramo jako teško, ali evo, jučer smo imali nekakav intenzivan trening, danas je lakše, tako da se danas hoćemo odmoriti, da sutra dočekamo trening što spremniji. Nema ozljeda, nema ničega, evo, polako se ekipiramo. Igrači dolaze koji su bili bolesni, tako da smo svi sretni zbog toga. Već ste nekoliko dana tu. Možeš li za navijače koje zanima sve oko Dinama opisati jedan radni dan u Rovinju, na što se obraća posebna pažnja na treninzima, što se od vas zahtijeva? Pa evo, na treninzima se stvarno radi jako intenzivno i ekstenzivno. Ujutro imamo doručak, ujutro je nekakva snaga, imamo istezanje, pripremu za popodnevni trening koji je s loptom. Jako smo sretni što radimo puno s loptom, nemamo toliko te suhe trke što mi igrači ne volimo toliko. Ali moramo i to odraditi naravno, ali evo, stvarno radimo dosta s loptom, kako sam rekao, i stvarno smo sretni zbog toga. Ti si za Dinamo odigrao 30 službenih utakmica, ta brojka je realno trebala biti puno veća. Znamo zašto nije, prošlo je sad već gotovo godinu dana od one teške ozljede, slomio si fibulu, prošao si jedan mukotrpan proces rehabilitacije. Kako si ti to sve proživio, kako sada gledaš na tu situaciju? Pa evo, to prošlo je već godinu dana od loma noge. Stvarno, taj trenutak mi je bio jedan od najtežih trenutaka u karijeri. Uz mene je bila obitelj, cura i evo, moj suigrač Luka Ivanušec koji me svakodnevno slao poruke i svakodnevno smo se čuli, tako da sam imao podršku sa svih strana. Sigurno da je bilo teško, ali evo, to je iza mene i stvarno se sad osjećam dobro, nema nikakvih problema s nogom, tako da idem svaki trening maksimalno i stvarno sam siguran u rehabilitaciju koja je prošla iza mene, vjerovao sam svim doktorima, liječnicima, tako da sam sa svime jako zadovoljan. Jako je zanimljiva priča tvog oca Josipa. On je bio kapetan i predvodnik šampionske generacije NK Zagreba iz one 2002. godine. Koliko tvoj otac ima utjecaja na tebe kroz savjete, podršku, razgovore, prati li iz Šibenika tvoj nogometni put, tvoj razvoj, kako izgledaju vaši razgovori? Pa naši razgovori su uglavnom temeljeni na nogometu, na ničem drugom naravno, ali imam tu sa druge strane i svog strica koji mi jako puno pomaže u vezi toga. Otac je bio kapetan tog Zagreba 2001. 2002. godine kad su osvojili. Stvarno sam jako zahvalan što imam za sebe nekakvu nogometnu familiju i stvarno na svim pitanjima koje su vezane za nogomet mogu njima dvojici uputiti koji će mi dati sigurno odličan odgovor. U redu Dinama konkurencija je, u veznom redu Dinama konkurencija je doista vrlo jaka, vrlo moćna. Koliko te sama činjenica da ovdje nemaš garantiran status u momčadi motivira da se moraš izboriti za njega, koliko to utječe na tvoje pružanje maksimuma? Pa sigurno da je vezni red jedan od najboljih dijela momčadi. Stvarno svi igrači imaju nekakve svoje statuse u momčadi, sve svoje igre koje prezentiraju tijekom sezone stvarno su na visokoj razini, ali evo iz treninga u trening svi se dokazujemo. Stvarno ove pripreme su jako teške pa ćemo vidjeti sljedeća prva utakmica kako će se pokazati. Pripreme su nove dokazivanje, tako da vezni red je, kako kažem, stvarno jak, ali evo svi se borimo za svoje pozicije. Ti si, Marko, prošao jedan strašno zanimljiv proces. Relativno donedavno si igrao drugu hrvatsku ligu i onda odjednom naglo dolazak u Dinamo pa prilika u Europi i nastupi protiv jednog West Hama, protiv jedne Sevilje. Evo, ove sezone si kao povratnik dobio šansu i u Ligi prvaka, Milan, Salzburg, Chelsea. Koliko su ta iskustva vrijedna za tebe kao tako mladog igrača? Pa sigurno su vrijedna, kako ste i rekli, igrao sam na drugu HNL, stvarno u tom trenutku nisam ni mogao vjerovati da će kroz 2 godine da ću igrati u Ligi prvaka. Ali evo, sretan sam, vjerovao sam od prvog trenutka i kad sam igrao drugu ligu da su moji dometi i viši od toga. Tako da sam jako sretan što imam priliku igrati u tako velikom natjecanju i hvala trenerima na pruženoj prilici. Nadam se da sam iskoristio maksimalno i ću dobijati što više minuta. Osim treninga, kako ti, tvoji suigrači ispunjavate slobodno vrijeme u Rovinju? Imate li kakve hobije? Pa evo, igramo PlayStation, malo imamo sad ovdje stolni tenis su nam stavili, tako da stvarno imamo zanimacija puno, ali prvo nam je na pameti sigurno odmor da budemo spremni za sljedeći trening, pa onda ostalo vremena provodimo uz te nekakve igrice ili stolni tenis. Koji je tvoj omiljen hobi?
Pa moj omiljeni hobi igramo stolni tenis, ja i Ivanuše stvarno to igramo dobro, stvarno se zabavljamo i stvarno smo sretni što imamo stolni tenis tu. Što se tiče prvenstva, Dinamo sve ima pod kontrolom, 6 bodova prednosti u odnosu na drugu momčad, utakmica manje. Što ti očekuješ u nastavku sezone? Pa očekujem da ćemo podići još razinu igre, da ćemo pokazati svima da smo jedna europska momčad koja je sigurno na prvom mjestu i da ćemo afirmirati još puno igrača. Evo, vraća nam se i Boško Šutalu koja je zadesila stvarno jedna teška ozljeda. Nadamo se da će i on što prije dobiti svoju minutažu. A mi ćemo pokazati da smo definitivno najbolja momčad lige i da ćemo ostati prvi i proslaviti titul. Sigurno si pratio svjetsko prvenstvo u Kataru. Voljeli bismo čuti tvoj komentar kako si vidio igru Hrvatske i kako si vidio igru svojih suigrača iz slačionice za reprezentaciju. Pa sigurno jedan veliki, ogroman rezultat, stvarno svaka čast svim igračima, ali htio bih reći da je HNL koji igrači imaju i da su ti igrači ostavili veliki utisak na hrvatsku reprezentaciju i pokazali stvarno odlične igre i možemo biti svi sretni zato što HNL ide takvom razinom. A cijela hrvatska reprezentacija stvarno, svaka im čast, igrali su na zavidnoj razini, pokazali su još jednom da su velika obitelj i da ne može nijedan pojedinac riješiti utakmicu, stvarno jedna momčad koja ima izvanredne igrače, ali svi igraju jedan za drugog. Kad smo već kod Hrvatske, spomenimo i to da si ti član U21 reprezentacije. Ovog ljeta čeka vas europsko prvenstvo, skupina sa Španjolskom, Ukrajinom i Rumunjskom. Kakva su očekivanja? Je li ovaj uspjeh A vrste dodatna motivacija za vas? Pa sigurno da je. Evo sad nakon ove sezone imali smo 2 prijateljske utakmice, malo smo se još više uigrali, ali evo svi očekujemo to natjecanje da pokažemo se što najboljem svjetlu. Nadamo se da ćemo pokazati dobre igre i da će cijela Hrvatska biti zadovoljna s nama. I Marko, za kraj, koji su neki tvoji osobni ciljevi za nastavak sezone, posebno ako uzmemo u obzir da si prošao tu tešku ozljedu? Pa moji osobni ciljevi su da treniram što jače mogu, da pokažem se u najboljem svjetlu i da mogu igračima pokazati da ja stvarno zaslužujem biti tu i poslije tako teške ozljede da mogu pokazati što sve imam u nogama i da ću pokazati svojim igrama da sam još bolji nego prije. Marko, puno ti hvala. Hvala vama.